5 godina je prošlo od zahtjeva Bosne i Hercegovine za članstvo u Europskoj uniji i 2 od mišljenja Europske komisije o prioritetima koji se trebaju ispuniti za napredak na tom putu. Oko 80% građana podržava budućnost Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji. Europa je već ovdje. Sada je vrijeme za Europsku uniju.